I kad mu kažete da treba zapustiti našeg čovjeka, aman, kako će on to da uradi? Pa tako kako smo mi doveli tebe tu, tako ćeš ti da uradiš. I kad mu kažete da treba zapustiti našeg čovjeka, aman, kako će on to da uradi? Pa tako kako smo mi doveli tebe tu, tako ćeš ti da uradiš. Ili, hvala lijepo, bio su dvije godine, super, drag si, najbolji si, naš si, ali da se malo maknu da dođe neko ko će to pogoditi nakon kako smo se dogovorili.